radiš? Fučkam. O čemu fučkaš? Samo ti fučkaj. Što to radiš? Fučkam. Što fučkaš? U fučkalici fučkam. Školski puls iz Topolovca. Dragi slušatelji, dobrodošli na frekvenciju školskog radija Fučkalica područne škole Topolovac. U ovoj radio emisiji donosimo vijesti o učenju i zabavnim trenucima iz naše škole iz prvog obrazovnog razdoblja u 2025. i 2026. godini. Školski puls iz Topolovca. Nakon toplog početka školske godine zakoračili smo u sunčani listopad i obilježili dane kruha. Putovali smo i istraživali na terenu, o tome je poseban prilog. U izvannastavnim aktivnostima aktivni su bili volonteri, novinari, radijski tehničari i ekolozi. I na kraju uredili smo prostore škole tradicionalnim i suvremenim božićnim ukrasima te se pripremili za božićnu priredbu. Danas su naši gosti učiteljice Magdalena Cvek-Brnad i Tanja Peronja-Begić, voditeljice školskog volonterskog kluba Sreća. Školski puls iz Topolovca. Naš prvi prilog zove se Terenske priče. Vodimo vas kroz najzanimljivije trenutke terenske nastave naših učenika u prvom polugodištu. Ove jeseni putovali smo u Varaždinu i Trakošćan. Uživali smo u razgledavanju baroknog grada, šetali starim ulicama Varaždina i upoznali njegovu bogatu povijest. Nakon toga posjetili smo predivan dvorac Trakošćan i zavirili u plemićki život prošlih vremena. Prošetali smo bajkovitim parkom. Učenici 7. i 8. razreda otišli su nešto dalje, sve do Slovenije. Istražili smo čarobni podzemni svijet Postojnske jame, jedno od najpoznatijih špilja Europe, a zatim smo posjetili i Predjamski grad. Bilo je fascinantno gledati tu građevinu ugrađenu u stijenu. Vratila sam se kući puna dojmova i priča o vitiškim legendama i prirodnim čudima. Super iskustvo! Marljivi petaši nisu tu stali, u prosincu su posjetili Arheološki muzej u Zagrebu. Vidjeli smo razne nalaze iz daleke prošlosti i upoznali se s kulturama koje su stoljećima oblikovale našu povijest. A naši najmlađi učenici imali su posebno zabavne i razigrane trenutke. Gledali su poznati show Joze Boze, uživajući u smijehu, trikovima i pozitivnoj energiji. Osim toga, družili su se i s Gizmom i super knjiga u Budeševu. To je posebno oduševilo učenike nižih razreda i stvorilo uspomene koje će se još dugo prepričavati. Meni je Jozo Bozo bio jako smiješan, a Gizmo je pravi, kao onaj iz crtića. Sve ove aktivnosti povezale su učenike, obogatile njihovo znanje i pokazale da se učenje događa i izvan učionice na putu, u muzeju, u špilji, dvorcu ili uz osmijeh i igru. Volonteri na djelima, sreća u srcima. Školski volonterski klub Sreća postoji već nekoliko godina, spremno pomažu onima u potrebi. Ugostili smo u emisiji voditeljice volonterskog kluba Sreća, učiteljice Magdalenu Cvek-Brnad i Tanju Peronja-Begić. Moram naglasiti da smo mi bili prva škola koja je osnovala volonterski klub. Uređivali smo kutke za učenje, za izvannastavne aktivnosti, pa evo kutak za sretni trenutak u kojoj smo u suradnji sa Agencijom lokalne demokracije uredili jedan kutak u matičnoj školi Budeševo za učenike u kojem oni mogu provesti slobodan sat ili u kojem se mogu održati nekakve izvannastavne aktivnosti, dopunska dodatna nastava i tako dalje. Sada nedavno smo imali i akciju Srce za šapice gdje smo prikupljali donacije za sklonište za životinje Sisak, te su učenici, odnosno volonteri, posjetili sklonište za životinje i upoznali se sa djelatnošću te udruge.
Naši učenici vrlo rado se javljaju na sve volonterske akcije. Volontiranje je zakon, to je nešto što mi možemo vratiti u društvo oko nas. Gradimo sebe, gradimo bolje društvo. Učlanite se vi u nekakav volonterski klub u našem gradu, uradite dobro djelo i budite cool. Božićno uho škole. Blagdani su stigli, naša je školica zablistala u svom najčarobnijem izdanju. Svaki kutak ispunili smo toplinom, svjetlima i kreativnošću, a sve s jednim ciljem. Željeli smo pokazati da zajedništvo i mašta stvaraju najljepše božićno ozračje. Donosimo priču o tome kako je naš prostor postao prava mala blagdanska bajka. Krasili smo sve, hol, hodnike, učionice, panoje. A kad bismo tako sredili domaće zadaće, to bi bilo čudo! Naš 7. razred nikad nije bio ljepši. Zvjezdice, medenjaci i svječice. Stvarno je lijepo. Najradije bih spavala u školi. Prvo smo okitili hol škole, platno, bor s kuglicama, jaslice, fenjer, crvene mašnice, a onda smo dodali i tradiciju. Pronašli smo riječi starih božićnih pjesama, istražili običaje unošenja badnjaka i slame u kuću, bacanje kukuruza na ono tko unosi badnjak i kako izgleda božićni stol. Ovim prilogom završili smo javljanje iz područne škole Topolovac. Kroz radio emisiju vodili su vas radijski novinari Laura i Mihael. U realizaciji radio emisije Školski puls iz Topolovca pomogla je voditeljica radijske i novinarske grupe Dubravka Granulić. Svim slušateljima želimo sretne božićne blagdane i uspješnu novu godinu. Do slušanja. Do slušanja.